gente. Primjer vjernika u njihovoj međusobnoj ljubavi, samilosti i solidarnosti jeste kao primjer tijela. Kad oboli jedan njegov organ, čitavo tijelo obuzmu nesanica i temperatura. Prema tome mi kao zajednica treba da brinemo, čuvamo, poštujemo i pomažemo jedni druge onoliko koliko smo u mogućnosti. Dragi poštovani pratioci rada i djelovanja humanitarne organizacije Help Adres Salzburg, humani ljudi i naši redovni donatori, ovom prilikom vas obavještavamo da smo danas, 2. marta 2022. godine, zbog brojnih zahtjeva, molbi i upita, otvorili pored Vitinice još jednu narodnu kuhinju sa sjedištem u Kalesi, u kojoj će prvenstveno da se uvažava svaki korisnik i postupa kao i uvijek do sada sa velikom pažnjom, ljubavlju i poštovanjem. Humanitarna organizacija Help Adres Salzburg na čelu sa gospodinom Dževadom Islamovićem prošle godine otvorila narodnu kuhinju u Sapni u Vitinici. Početkom ove godine otvoren je humanitarni centar za djecu u potrebi u Kalesi. Dolaskom novih zahtjeva i svakodnevnim radom na terenu uvidjela se potreba za otvaranje još jedne narodne kuhinje Help Adres u Kalesi. Korisnici narodne kuhinje su osobe u stanju socijalne potrebe. Kuhinja će raditi na principu restorana. Želja nam je i cilj da se korisnici osjećaju ugodno i prijatno. Uz to će im biti posluženo kafa, piće ili neko drugo osvježenje, isto tako moći će doći i odnijeti svoj obrok. Narodna kuhinja u Kalesi će biti sasvim drugačije karaktera nego što je tu uobičajeno za ovakav vid pružanja pomoći, gdje posebnu pažnju i dostojanstvo želimo pokazati našim korisnicima, koji će u prijatnom ambijentu na principu restorana moći koristiti svoj obrok, popiti čaj, kahvu ili neko drugo osvježenje. Ja sam sama, bolesna sam. Sve me boli. I znači će vam da imate redovan obrok, da jedete na vrijeme i da jedete dobro. Jesi, ne znači mi, puno mi znači. Puno mi znači. Da mi ne znači, ne bi došla. Ne mogu da hodam, a moram. Opet mogu malo da hodam, ali ne mogu na nogi da stojim, kao samo da sjedim. Kuhinja je namijenjena socijalno ugroženima, starijima i bolesnima i svima onima koji su u ovakvoj vrsti potrebe. Da bi postali korisnici narodne kuhinje, morate se obratiti u službu socijalnog rada, gdje ćete preuzeti evidencione knjižice, kartice sa kojima dolazite u kuhinju po svoj obrok i sve već navedeno. Danas sam u svojstvu predstavnika Centra za socijalni rad Kalesija. Ovom prilikom želim da čestitam našoj partnerskoj organizaciji Help Adres iz Salzburga. Otvaranje narodne kuhinje u Kalesiji je zaista nešto što će u velikom slučaju olakšati nama, uposlenicima Centra za socijalni rad, iz razloga što svakim danom sve veći broj lica imamo, starih, iznemoglih lica koje nemaju bliže srodnike da brinu o njima. Otvaranje jednog ovakvog restorana, odnosno narodne kuhinje, će posebno za tu kategoriju, znači stara, iznemogla lica, da olakša da imaju ta lica topa obrok, redovan obrok. Na samom početku, po informaciji koje sam dobio iz organizacije Help Others, to će na samom početku biti ovdje u gradu, u Kalesi, a vjerujemo i nadamo se da će u nekom narednom periodu da takve vrste usluga se pruže na čitavoj općini, jer na području čitave općine imamo starih lica koje nisu u mogućnosti da obezbijede sebi topao obrok. Ovom prilikom zaista još jednom želim da se zahvalim
organizaciji Help Others koja je izabrala Kalesiju da otvori nešto ovako. Mi ćemo nastaviti našu saradnju kako smo radili i na projektu Baby Centra. Uspostavili smo jako dobru i kvalitetnu saradnju. Ta saradnja će se nastaviti u narednom periodu. Očekujemo na samom početku nekih 30 korisnika. To je po našoj evidenciji. To su lica u stanju socijalne potrebe koja ne ostvaruju nikakva redovna mjesečna primanja. A ukoliko to bude na nivou čitave općine, očekujemo do nekih 100 korisnika takvih usluga. Ovom prilikom želim da obavijestim potencijalne korisnike da je obavezno da se prijave u Centar za socijalni rad, gdje će ponovo naši stručni radnici, stručna lica da izvrše procjenu tih kategorija. Na osnovu knjižica će moći da dođu da preuzmu topao obrok u Narodnoj kuhinji u Kalesi. Kuhinje u Vitinici Kalesi, pored novčanih donacija, možete pomoći i u vidu raznih prehrambenih proizvoda, kao što su krompir, luk, ulje, meso, tjestenine, riža, kupus i slično. Novo otvorena kuhinja u Kalesi nalazi se u neposrednoj blizini zelene pijace i radit će svakim danom osim nedjelje od 11 do 16 sati. Pomozite nam! Iz dana u dan potrebe za ovakvom vrstom pomoći kod našeg stanovništva u domovini Bosni i Hercegovini sve više rastu. Za mnoge, obrok iz narodnih kuhinja je jedino što imaju i pojedu u toku dana.